Zašto postati policajac ili policajka, koje su prednosti ovog posla i zašto bi se mladi trebali odlučiti na to zanimanje? Odgovore na ova pitanja svi zainteresirani mogli su dobiti u neposrednom kontaktu s policijskim službenicima na danu otvorenih vrata u Rijeci. Na dan otvorenih vrata, kako zovemo ovaj događaj, pokušavamo animirati pristupnike u redove policije. Prvenstveno se to odnosi na srednjoškolce i svršene srednjoškolce, jer su na razini MUP-a otvorena stalno dva natječaja. Policijski službenici prometne, granične, specijalne, interventne te kriminalističke policije prezentirali su policijska vozila kao i opremu te pokazali dio svojih svakodnevnih poslova. Bilo je lijepo i zanimljivo, nikad nisam nešto tako gledala, baš uživo. Kako mi se sviđala vježba i isto ona vježba sa psom, jako je sladak. Ne samo što je sladak, nego je njemački ovčar Castro, specijaliziran za detekciju droga, oduševio sve prisutne svojim umijećem. Izvedena je i atraktivna pokazna vježba jedinice specijalne i interventne policije. Ovdje najviše mi se možda sviđa probavanje sjedanja na motoru ili otisak prsta. Sve mi se jako sviđa i jako je lijepo organizirano. Sve mi se sviđalo, jako mi je sve dobro. Najviše mi se sviđalo ovo što smo mogli sjest na motore i slikat se. Bi voljela postati policajka? Pa ono, da i ne. Neki su već sad sigurni da žele postati policajci. Baš mi je bilo zabavno. Kad odrastem, ja ću biti iskreno policajac. To mi se najviše sviđa da budem. Došla mi je ideja da postanem policajac jer mi se ovo jako sviđa. Emil je učenik prometne škole u Rijeci. Ljubitelj je brzine i adrenalina, te je odlika o upisu na akademiju vrlo jasna. Znači, ako trećeg razreda srednje škole planiram upisati policijsku akademiju u Zagrebu, iz razloga što želim postati presretač, čuvati javni red i mir, sigurnost na cestama i provoditi zakon. 900 kubika snažnim motorom svakodnevno upravlja Mario, policijski motociklist koji za svoj posao kaže da je vrlo dinamičan i zanimljiv. Nikad ne znamo šta nas čeka kad dođemo u službu. Može biti sve u redu, može biti intervencija za intervencijom, prometna nesreća za nesrećom i tako. Kakav mora biti čovjek da bi mogao raditi onako uspješno ovaj vaš posao? Kakav mora biti? Pa mora biti spreman za ovo psihički, fizički i pratiti kako posao zahtjeva. I voliti brzinu? I brzinu između ostalog, ali opet poštivati koliko je prometne propise i sve ostalo. Posla u policiji ima. Policijska uprava Primorsko-goranska bilježi 70% popunjenosti od sistematiziranog broja policijskih službenika, pa možemo reći da i ovo zanimanje danas dijeli sudbinu onih gdje se traži čovjek više. Prije 10 godina situacija je bila bitno drugačija. Mi smo još prije 10-15 godina na natječajima koji su otvoreni, a ovog trenutka sam spomenuo natječaje, otvoreno je 500 za prekvalifikante mjesta i 150 za srednjoškolce. Dakle, to je sve skupa 650. Nekad je za taj broj bilo kandidata po 5-6 tisuća prijavljenih. Danas su to nedostižne brojke. Recimo i to da se plaća za redovni rad policajca početnika kreće oko 1100 eura. A natječaj za zanimanje policajac-policajka pronađite na web stranici Ministarstva unutarnjih poslova.